Irina Bokova, direktorica UNESCO-a, dobitnica je nagrade Centra za mir i multietničku saradnju. Nagradu su joj uručili gradonačelnik Mostara Ljubo Bešlić i bivši gradonačelnik i direktor Centra za mir Safet Oručević u sklopu obilježavanja 10. godišnjice upisa Starog mosta i stare gradske jezgre na UNESCO listu svjetske kulturne baštine. Bokova je na svečanosti ispod Starog mosta kazala kako Mostar ima posebno mjesto u UNESCO-u kao moćan podsjetnik nevrijednosti koje su nam zajedničke, te da je on jak simbol onoga što se može učiniti kada su ljudi ujedinjeni. Mostar je also very clear. Mostar je i meni osobno vrlo blizak, a istodobno ima duboko značenje za ovu državu, za Europu i ostatak svijeta. Ovaj grad utjelovljuje mogućnost i stvarnost da muslimani, katolici, židovi i pravoslavci žive zajedno u miru. Projekt obnove Starog mosta i njegovog upisa na UNESCO listu započeo je bivši gradonačelnik Mostara Safet Oručević, a sadašnji gradonačelnik Ljubo Bešlić taj proces završio, istaknuli su iz gradske uprave. Bešlić je naglasio kako je Stari most danas nada i simbol pomirenja. Imajući u vidu aktuelni politički trenutak, čini mi se sasvim primjerenim kazati da je ovaj projekat pokazao kako svi u Bosni i Hercegovini možemo sami izgrađivati bolju budućnost kada to želimo i hoćemo. U danima u kojima ima previše stvari i sjećanja na stvari kojih se trebamo stiditi, lijepo je imati događaje kojima se možemo ponositi, a to je upravo upisivanje i 10 godina od upisivanja Starog mosta i starog jezgra Mostara na listu svjetske baštine UNESCO. Irina Bokova dala je svoju bezrezervnu podršku vlastima i zajednicama u BiH koje su odlučne pretvoriti svoju raznolikost u izvor snage i silu mira. Uvaženi gospodine Safet Oručević, bivši gradonačelnik Mostara. In this spirit, I would like to take this opportunity to warmly thank. Iskoristila bih ovu prigodu da se najiskrenije zahvalim Mostarskom centru za mir. Duboko sam dirnuta jer sam dobitnica prestižne Mostarske nagrade za mir za 2015. godinu. It is a great honor to become the first woman to receive this award. Velika je čast biti prva žena koja je dobila ovu nagradu i naći se u društvu velikana poput Nelsona Mandele, Vaclava Havela, Alojza Moka i Mohameda El Baradeja. Dodala je da nagradu prihvaća u ime UNESCO-a kao jedan apel da se nastavi raditi u korist vrijednosti koje dijelimo, kao poziv na akciju svima da ustanu u zaštitu kulture i ljudskog dostojanstva. U Mostarskoj staroj gradskoj jezgri otvoren je obnovljeni dućan legendarnog mostarskog gradonačelnika Mujage Komadine, koji je sagrađen 1883. godine. Komadina je bio gradonačelnik Mostara od 1909. godine do 1918. godine i u tom periodu sve svoje potencijale stavio je u službu prosperiteta Mostara. U obnovu dućana uloženo je oko 60.000 maraka, a kako je mostarski gradonačelnik Ljubo Bešlić najavio, u planu su još brojni projekti obnove u staroj gradskoj jezgri. On je gradonačelnik koji je ostao u povijesti upisan ovoga grada zlatnim slovima, jer je donio jedan prosperitet za to vrijeme iznima za ovaj grad i ona djela koja su njegova bila za njegovog mandata, ona i danas traju. Obnova dućana Mujage Komadine je od izuzetne važnosti, jer pokazuje posvećenost nadležnih institucija Bosne i Hercegovine da rade na očuvanju kulturne baštine, što ujedno svjedoči o tome da Bosna i Hercegovina ispunjava obaveze prema Komitetu za svjetsku kulturnu baštinu. A da ove scene mira iz Mostara nisu slučajnost, pokazuje i primjer kako se strpljivo gradio mir u Mostaru. Još prije 15 godina su Neven Tomić i Safet Oručević održali historijski susret i pozvali komandante ratnih formacija, Domovinskog rata i Jedinstvene organizacije boraca, koju su predstavljali istaknuti mostarski komandanti Armije Bosne i Hercegovine i HVO-a. Tada su u gradskoj upravi grada Mostara pružili jedni drugima ruku i popili kafu pomirenja, prenosi novinska agencija Patria. Tom prilikom mostarski dogradonačelnik Neven Tomić izjavio je kako je potrebno voditi stalnu brigu društva o porodicama palih branitelja, ratnih vojnih invalida, istaknuvši kako je ovaj zajednički sastanak povijesni događaj i veliki plus za Mostar i njegove građane, naglasivši primjer Njemaca i Francuza koji su u svim proteklim ratovima bili na, su,
suprotnim stranama da bi se u razdobljima mira pomirili i zdušno zajednički borili za neko novo umiljato lice Evrope. Gradonačelnik Oručević istakao je kako gradska uprava Mostara želi biti most među svim ljudima, stradalnicima i udrugama, kako bi svi zajednički gurali kola jednog normalnog Mostara i da je njegova želja i želja dogradonačelnika Tomića da sva djeca u Mostaru znaju da mogu graditi zajedničku budućnost. A da je Stari most istinski bio zajednički projekt svih strana u Bosni i Hercegovini, potvrđuje i zajedničko pismo delegacije Bosne i Hercegovine tadašnjem direktoru Svjetske banke. Predstavnici bošnjačkog, srpskog i hrvatskog naroda, odnosno predstavnici Federacije i Republike Srpske, te predstavnici države, uputili su pismo u kojem su zatražili podršku za izgradnju Starog mosta. U ime Vlade Republike Srpske pismo u kome se od Svjetske banke tražila finansijska podrška za gradnju, potpisao je tadašnji premijer Milorad Dodik.